Našem sugrađaninu Živku Kosoviću iz sela Gornja Trepča, udaljenom 20 km od Nikšića, medvjed je napravio veliku štetu. Kako je ispričao, sve se desilo preko dana na oko kilometar od kuće, gdje je medvjed zaklao 3 krave i jednu povrijedio. To jutro ja sam krave puštio oko 7 sati i one su otišle u pašu. Dok sam ja došao da ih pričeram, kad sam došao na zuku, našao sam ih u katastrofalnom stanju. Medvjed ih je bio nagrdio, bile su sve poarane, bile su sve bile unesrećene i unezvijerene. Našao sam 2 zaklane potpuno, a treća je bila u nesretnom, uranjenom stanju. Kosović je svemu obavijestio lovočuvara, lovačko društvo dr. Zoran Kesler, a posjetio ga i veterinar Drago Mićunović, koji obavio uviđaj na licu mjesta. Svi su pogledali, svi su snimili, svi su vidjeli da je od medvjeda. Svakome je jasno da je od medvjeda, da nije od nikakve jaždajene od medvjeda, jer ih je zakopavao i ubacao u jame da ih zakopa. Šteta se procjenjuje na 8.000 eura i veliki udar na kućni budžet, ističe Kosović, koji ima još nekoliko grla krupne stoke, a drži i koze. Šteta je velika, šteta je golema. Kad su ljudi ostali zdravo, sve će se nadoknaditi. Sve će se nadoknaditi, pa šta će? Tako je kako je. Živko vjeruje da će mu nadležni, a prije svega Ministarstvo poljoprivrede, izaći u susret i pomoći da nadoknadi štetu. Ja se nadam da će ministarstvo izaći u susret. Evo, zaštitilo je medvjede, kad je već zaštitilo medvjede, neka realnu štetu sad plati posle medvjeda i to je to.